Sretan Božić i sretna Nova godina. 1.1.2022. godine Muzej za umjetnost i obrt zatvara vrata svoje palače za javnost. Mi ćemo dalje nastaviti raditi u njoj, pripremati se za obnovu, ali isto tako ćemo pripremati i mnoge izložbe koje će se pokazati i u gradu Zagrebu i širom Hrvatske i Europe. Muzej za umjetnost i obrt, iako teško pogođen potresom, ostaje i dalje živ i dalje ostaje jedna od ključnih institucija kulturnih i umjetničkih u Hrvatskoj i dalje ostaje sa vama. Kako kroz društvene medije, tako i kroz niz naših projekata s kojima ćemo se pojavljivati na hrvatskoj i europskoj kulturnoj sceni. Stoga još jedanputa, sretan Božić, sretna Nova godina i gledajmo na svijet kroz ružičaste naočale.